zahvaljujem predsjedniku centralne izborne. Nema nikakve sumnje da su građani Bosne i Hercegovine opredijeljeni za priključivanje naše zemlje euroatlantskim integracijama i da u prosjeku 80% stanovništva podržava taj put. Postoje naravno i ozbiljne razlike u gledanjima na način i put postizanja tog cilja, a to su razlike koje treba rješavati strpljivo, dogovorom i uvažavanjem drugačijeg mišljenja. Nastavljamo sa radom. Ne smijemo dozvoliti prošlosti da nam onemogućava put u budućnost, ali prošlost se ne može i ne smije prešućivati, a pogotovo falsifikovati. Bosna i Hercegovina mora krupnim koracima ići naprijed. Pitanje je znamo li samo kuda i kako. Dame i gospodo, ovim zaključujem konstitutivnu sjednicu. Zato svimu masu ja bezim.